Pozdrav svima, ja sam Elita Manojlović, Life and Business Coach and UP trener. Danas iz uloge trenera želim malo objasniti što je to NLP, čemu služi i kako ga možemo koristiti. Naime, puno je vas koji ste zainteresirani zapravo za ovu edukaciju, međutim, malo je nejasno svima vama što je zapravo taj NLP. Mnogi od vas su čuli da je fantastična edukacija i trening, da pomaže za raznim segmentima života, međutim, nikako si ne možete složiti kockice u glavi što je to NLP, pa evo, ja sam odlučila da ću pokušati malo to približiti. Naime, NLP je, ili neurolingvističko programiranje, je psihološko-komunikacijski model koji zapravo objašnjava ljudsko ponašanje. Dakle, unutra su svi modeli koji su zapravo ključni parametri koji objašnjavaju ljudsko ponašanje i drugi koji omogućavaju promjenu tog ponašanja, što znači da zapravo omogućavaju promjenu naših mentalnih procesa ili naših unutarnjih procesa koji su definitivno produkt, odnosno uzrok našeg ponašanja. Naime, sve ono što se nalazi u nama, unutar našeg neurološkog sustava, upravlja sa našim sposobnostima i ponašanjem, jer smo nekad u životu stekli razno razne uvjerenja koja upravljaju sa ponašanjem i zato sva ona ponašanja, sve one blokade, one strahove, sve ono što imamo, što želimo imati u životu u svakoj situaciji, dakle, bilo da je posao u pitanju, bilo da je privatni život u pitanju, možemo ih promijeniti uz pomoć treninga koji je ujedno i edukacija koja najprije objašnjava, dakle, sve te psihološke modele teoretski, a onda daje rješenja kako možemo postati bolja verzija sebe, kako možemo unaprijediti svoje sposobnosti ili drugim riječima resurse, kako možemo upravljati svojim životom, kako možemo zapravo prepoznati sve te procese koji se nalaze u nama i kako ih usmjeriti prema nekim svojim rješenjima, ciljevima, kako promijeniti neke strategije u životu koje nam ne služe, kako se riješiti uvjerenja koja nam ne služe i što je najvažnije, cijelo vrijeme NLP zapravo zahtjeva od nas i objašnjava kako se postavljaju ciljevi, jer su ciljevi najvažniji segment ljudskog postojanja i kako se onda sa tim našim resursama ili sposobnostima sami sebi možemo pomoći da se usmjerimo prema upravo tim postavljenim ciljevima. Dakle, NLP, edukacija i mentalni trening koji traje 130 sati, to je zapravo, radi se o 6 vikenda, edukaciju održavamo petkom popodne, subotom i nedjeljom po određenoj satnici, mi smo cijele dane na edukaciji, ali smo subotom do 5 i nedjeljom do 3. I evo, ja koristim ovu priliku da vas pozovem da pristupite edukaciji koju ćemo održati u 5. mjesecu, odnosno koja će početi u 5. mjesecu. Ovog puta edukaciju održavam u suradnji sa mojom mentoricom, doktorkom Nadom Kaiser, koja će održati prvi dio edukacije, dakle prvu polovicu edukacije ćemo održati u Svetom Petru na moru, dakle spojit ćemo ugodno i korisno, gdje doktorka Kaiser ima svoj edukacijski centar u samo more i tamo ćemo učiti i odmarati se punih 10 dana. Edukacija počinje 10.5. i traje do 8 dana, 18.5. A kasnije, po povratku u Zagreb, nastavit ćemo edukaciju pod mojim vođstvom 3 vikenda u 6. i početkom 7. mjeseca. Tako da je to jedna brzinska varijanta NLP-a. Svih 180 sati ćemo proći kroz to vrijeme. Ali obično se NLP
uči kroz 6 mjeseci, ali ćete imati priliku da ga brže naučite i što prije počnete koristiti. Pa evo, pozivam vas da i na mojoj stranici pogledate još malo što je to NLP, čemu služi, što je sadržaj NLP-a sve. Pogledajte također i raspored edukacija i radionica, kada će biti uvod u NLP, kada možete doći na jednu uvodnu radionicu i isprobati neku od metoda, kako ona djeluje na vas, kako općenito, kako to sve izgleda, i nakon toga naravno možete odlučiti da li želite pristupiti edukaciji. Evo, stvarno ugodno i korisno. Pozivam vas, bit će zabavno, bit će jako puno ljudi tamo dolje u Svetom Petru i zabavit ćemo se i radit ćemo na sebi. I to je to. Puno vas pozdravljam i ljubim vas.